Da vas više ne zamaram, ovo nije način na kakav se treba voditi država. Ovako se država ne vodi. Ovo je naprosto jedno pristajanje na uvjete koji više odgovaraju drugoj strani. I ako smatrate da sam isključiv i nepristupačan, onda vas moram ohrabriti u takvom razmišljanju. Ja jesam isključiv kad su hrvatski interesi u pitanju, ali nisam militantan. Razumijemo okolnosti, razumijemo kakav je povijesni trenutak i razumijemo da je to u ovom trenutku ono ne najbolje što Hrvatska može dobiti, nego najbolje što je ovakva vlada sa ovakvom predsjednicom može dati. To je realnost u kojem živimo. To je to. Pa ajde ispravite, pa ispravite krivi navod. Pa ispravite krivi navod, ljudi. Dakle, itekako isključiv kada su u pitanju racionalni hrvatski interesi. I bit ću u ovakvim situacijama uvijek prije svega aktivan, a onda suzdržan i razgovarat sa svim s kim se može razgovarat. Nažalost, postoji red kako se stvari rade. Kao što neki kandidati kažu, Bog se moli po redu. Ovaj red je ovoga puta bio poremećen. I to nije dobro. To nije dobro napravljeno. Konkretno izjava. Ajmo dalje na izjavu koju ste ovdje prodavali kao nekakav veliki uspjeh hrvatske diplomacije. Na sastanku u vladi u Banskim dvorima, na kojem je bilo nas 40-ak, moja prva reakcija je bila, gospođo predsjednice vlade, čemu ta izjava? Pa ta izjava ne znači ništa. Pa Slovenija će vam istog trenutka dati kontra izjavu kojom će tu našu izjavu anulirati. I šta se događa? Događa se to da je na kraju švedsko predsjedništvo nije potpisalo, jer se Slovenija tome šta? Usprotivila. Šta je rekao slovenski predsjednik vlade, kojem ja naravno ne vjerujem i ne mogu vjerovati više nego vama, to su potpuno pogrešno postavljene stvari. Ja bih volio da sam o tome, ne samo ja, nego svi mi mogao ranije razgovarati. On kaže da je Slovenija na to dala svoju izjavu kojom se upravo to radi anulira i da je što se njih tiče tu izjavu mogla potpisati Kitajska, Kina, Nigerija, ali nije Švedska. Dakle, to je bilo ono što smo uspjeli ispregovarati. Kao što vidimo, niti to nismo uspjeli ispregovarati i to na kraju krajeva uopće nije bitno i niste nas time trebali niti zamarati. I zašto na kraju glasati ili glasovati za ovaj arbitražni sporazum? Zato da Hrvatska nastavi pregovore? Vjerojatno. Zato da se ministar Šuker, kao što jučer ovdje rekao u ovom Saboru, može kad uđemo u Europsku uniju nastaviti zaduživati, ali ovoga puta jeftinije. Da ćemo za to glasati. To je rekao vaš član vlade. Evo i za to ćemo glasati. Mada ne vjerujemo u to. Zato jer nam je dosta traumatiziranja hrvatskih građana. Naroda, Hrvata, Srba, Mađara, Talijana, Židova, Bošnjaka, sviju. I zato ćemo glasati za taj sporazum. Ali ne zato, jer ste napravili dobar posao. Jer ovako se posao ne radi i on se može ga svatko na ovakav način raditi. I ako želite razgovarati o stvarnim, akutnim i kroničnim problemima ove zemlje, onda razgovarajte na način na koji partneri u nevolji trebaju razgovarati. A ne na način da dovodite one koje trebate za partnere pred zid, pred svršen čin. Dakle, još jednom, nije ovo stvar povjerenja ili vjerovanja vama ili Borutu Pahoru. Bilo bi logično da smo u ovom Saboru, kao što je u Slovenskom državnom zboru, raspravljano više puta, barem jednom ili dva puta raspravljali otvoreno o tom sporazumu. Koji je dogovoren Hrvatskoj iza leđa, u kojem je Slovenija aktivno sudjelovala, u kojem je Slovenija dogovarala sa Europskom komisijom kako će izgledati članak 2 i članak 3 i red je da to našim građanima kažemo. I kao prije mjesec dana, reći ću sljedeće, taj junction je nešto što je Slovenija tražila i dobila, u nadi da je to bolje za njih. Bumo vidli. Postoje profesori, dosta njih koji misle da je to lošije za Hrvatsku, a postoje oni koji misle da je to sve jedno. Dakle, budemo vidjeli. Što se tiče izbora arbitara i uloge koju je komisija zajedno sa Slovenijom odigrala u sastavljanju ovakve ugovorne odredbe, tu sam bio i tu smo bili rezervirani i rezerviran sam i dalje. Jer je jasno kako je ta odredba nastajala i jasno je tko ju je i s kakvim namjerama začinjao. I zašto je tako pisana? I jasno je da tu uloga komisije, to ću još jednom reći, nije bila u odnosu na Hrvatsku najkorektnija. Ali dobar dan, to je ono što nas čeka.
ulaskom u Europsku uniju neće doći med i mlijeko. Imat ćemo borbe za svoje interese i u njima moramo biti odlučni i sa drugim članicama i sa grupama članicama i često ćemo tumačiti stvari drugačije nego Europska komisija. To nije med i mlijeko. To je samo nova faza hrvatske povijesti. I zato oni koji kažu da je dobro da ulazimo, da je nužno da uđemo u Europsku uniju, da bi Europska unija i njezina pravila korigirali naše loše navike, rade medvjeđu uslugu Hrvatskoj. Nije to razlog za ulazak u Europsku uniju. Jer ako tako kažemo, onda sami priznajemo da nismo u stanju bez Europske unije na pravi način urediti svoju zemlju. A ja mislim da jesmo. A mislim da će u Europskoj uniji vjerojatno biti nešto bolje za nas. Ulazimo unutra radi sebe, ne radi Europske unije. I zato klub SDP-a, nakon dosta razmišljanja, bez imalo entuzijazma, sa puno rezervi, ali relativno svjesno o čemu se ovdje radi, na kraju prihvaća ovaj arbitražni sporazum i glasat će za njega. Ali moram ovdje reći na kraju, nakon svega što sam rekao, ljudi su prema tome rezervirani, vjerujem da će velika većina glasati za, ja nikoga na to nisam niti ću siliti, jer smo svjesni da nakon 8 godina traume vraćate Hrvatsku na mjesto na kojem je mogla biti prije 8 godina, bez Ljubljanske banke, bez Krškoga, sa kompletnom kopnenom granicom i sa manje više izvjesnim ishodom granice na moru. Još jednom, hvala vam na tome, mi ćemo bolje. Hvala vam.